zdravi i veseli bili. Evo posebni gost, Igor Štimac, rasprava o situaciji, o stanju u nogometu, kod nas i u inozemstvu, vrlo zanimljivi gost, odrešit kao i uvijek, stručan, ostanite s nama, vraćamo se brzo, 240 sekundi za promidžbu. Igore, evo 2 godine nismo, sretali smo se, razgovarali smo, ali emisiju nismo, nisi gostovao u ovoj emisiji, pa mi je drago da 2 godine su prošle. Kako si, jel te brine korona? Pa naravno da me brine. Gle, mislim da bi trebala svakog normalnog brinuti. E, meni idu na nerve strašno. Ali, izgleda da to nije tako, zato što je došlo do jednog opuštanja u kojem dobar dio ljudi, pogotovo onih mladih, misli da se ništa opasno ne događa oko nas i u društvu i koji sa svim onim hirovima mladenačkim koje imaju uvjetuje i za posljedicu daje da imamo povećanje broja slučajeva i da živimo u većoj opasnosti nego što bi trebali. Ma prije 3 mjeseca sam ja pročitao, mladi vaterpolista, reprezentativac Italije je preživio koronu, ne može više igrati da se mu pluća uništena. Treba 2 godine da prođe da mu se pluća regeneriraju. Tako pišu italijanske novine. Pazi, čovjek koji je... Šta pišu novine, gledaj, nije sad, ne možemo se ni ravnati samo po onome što pišu, ali meni se čini da je jedino sigurno da još uvijek ne znamo puno toga o tom virusu to i samim tim moramo biti puno oprezniji nego što jesmo. Ne. Dobro, šta je s tobom? U odnosu na angažman u Indiji? Ništa, na čekanju sam. Tu sam od 15.3. kad sam se prisilno vratio u Hrvatsku, kada su otkazane preostale 3 kvalifikacijske utakmice koje su trebale biti igrane u 3. i 6. mjesecu. Zračni promet u Indiji je zatvoren. Dakle, ja sam evo sad već ovdje 6 mjeseci u komadu, tako ga kažem. A lipo ti je? Ma gledaj, lipo mi je, ali fali mi posao, fali mi taj nogometni naboj. Rad, to je taj naboj i sve ono što se događa, ali moramo prihvatiti situaciju. Mi smo iskoristili ovo vrijeme koje je iza nas, koronarno vrijeme da ga tako nazovem, da u ovom stručnom smislu pružimo edukaciju preko te Zoom aplikacije. Imali smo dosta webinara, puno predavanja za mlade indijske trenere. Radili smo na jednom projektu uz pomoć mojih prijatelja, kolega ovdje u Hrvatskoj, online coachinga za one najmlađe, za specifične uvjete poput ovih pandemijskih, tako da možemo putem interneta pružiti onima koji vole nogomet, koji se vole družiti s loptom, da imaju jednu edukaciju primjerenu kako to raditi, kako samostalno, individualno trenirati i podizati razinu svojih kapaciteta i kvalitete nogomete. Ajmo mi na ove naše aktualnosti, u prvom redu o stanju u Hajduku. Ostavi šećer na kraju. Uvijek krećeš, ovo, mislim, a što će šećer na kraju? To je gorčina. Nije šećer, to je gorčina. Jer, gledaj, kad je predsjednik Hajduka Brbić angažira Tercet Tudor Stanić Kepčija, ja sam bio uvjeren da će to zaista biti program na duže staze. A ono se pokazalo sve kontra. Najprije Brbić da otkaz. Onda je Tudor otiša, da ne kažem, uteka. Sad jedan put više to nije to. Ja mislim da... Zanima me tvoj odnos prema Staniću i Tudoru. Jeste li vi, si komunicira s njima šta? Ne, nisam. Nisam. Meni se čini da svi oni, bez obzira na naš prijašnji odnos, su dobili jednu poruku nakon što je Kopić dobio otkaz radi kave sa mnom. To je presedan u sportskom svijetu. Ti si bio živi svjedok tih događanja. Tako da ja razumijem njih u potpunosti i za njih ta korona, Hajdukova korona, odnosno taj nepotizam koji vlada dole, licemjerstvo i diktatura, jer uvjetovat nekome direktno ili indirektno, kako god doćeš, s kim će se družiti, s kim će se konzultirati, od koga će poslušati savjet, kako razmišljati na kraju krajeva, očekivati od njega rezultate, jedno licemjerstvo. Ja to drugačije ne mogu nazvati, jer ponovit ću opet, po meni
HNK, Hajduk, više ne postoji i ne egzistira kako bi trebao. Po svemu onom što se radi dole i gledajući ljude koji direktno odlučuju. Dakle, oni nisu vidljivi i oni nisu eksponirani, a znamo da su oni koji odlučuju o događanjima u Hajduku prilično izmaknuti sa strane. Za posljedicu ima da bi Hajduk trebao izgubiti svog predznaka ono hrvatski, da se vrati na ono NK i da bi mogao promijeniti ime u klub Apsurd. Jer sve što se događa dole je kontradiktorno i nema veze sa zdravom pameti. Ma gledaj, ovo što si spomenija Kopića, ali sad da se vratim na Brbića, koji je napravio karijerni harakiri kad je najavio da će u slučaju da Hajduk ne bude drugi dati ostav. Nisu bitni, Rejo, ideš o minornim stvarima razglabati. Tu nije bitan Brbić, tu nije bitan Kos, tu nije bitan Stanić, ni Tudor, ni Kopić, ni Kepčija, ni kako li se sve zovu, ni Gojuni i slični koje su dovođeni ovdje. Sistem ne valja. Model ne valja. Mi znamo da u sportu koji, pogotovo ovaj profesionalni i nogomet, kad pričamo o njemu, vremena nema, ono se ne daje nikome. Svi traže vrijeme. Ma nemaš vremena. Pa tačno. Nemaš vremena i svjestan si toga prije nego što si došao ovdje, da nemaš vremena. Moraš odmah. Sad kad si došao, pa nemoj tražiti vrijeme. Jer znaš di dolaziš, znaš da je to klub koji se mora boriti za prvo mjesto, ne za drugo. Mi smo sad klub koji se bori za treće ili četvrto mjesto. I to je upitno. Znači, svak onaj koji je spreman doći u Hajduk i pričati neke nebuloze i nuditi obećanja, mora biti svjestan da je to klub koji ne daje vrijeme. I nemoj ga tražiti. Jer samim svojim pristankom dolaska ovdje si pristao doći u klub koji ti nije u mogućnosti dati vrijeme. 3-4 godine. Nakon već 8 ili 9 neuspješnih ili katastrofalnih. Prema tome, prestanimo zablude i rasprave o tome šta Brbić radi, šta Kovos radi, šta oni Ljuljaj radi i takvi. To je, razgovori trebaju ići u smjeru šta je taj model, u šta se on pretvorio u odnosu na ono što je morao biti, ko su ti ljudi, ko snosi odgovornost. Ne, to je... Pa ne snose odgovornost treneri, ni predsjednici, pojedini ili većina, koji su stavljeni u okvire razmišljanja nekog drugog i odlučivanja na nekoj drugoj razini. Pa pazi da ti kažem, zaista je bilo ružno to kad su ovi neki koji iz vodstva našeg Hajduka Brbiću spočitnu njegov odnos u poslu i tako dalje od danas, pa je rekao i moj pas je odan meni, pa to ništa ne znači. Mislim, to je takva bila ružna... Krasan razgovor. Ali pazi, to je vođa ili funkcioner našeg Hajduka, vodeći funkcioner našeg Hajduka koji tako kaže. I Brbić je morao otići, ako je držao do sebe, a držao je do sebe, jel? Uopće, gledaj, Čekaj, on je još tamo. Pa opet i to je čudna situacija. I to je, ja mislim da je tu bila jedna, da je tu nadzorni odbor Hajduka i učinio jednu trapulu, da tako kažem. Reka, je, on će biti dok ga mi ne izaberemo, sad ćemo mi napraviti natječaj, pa natječaj traje do kraja 9. pa će biti izbori do kraja 10. pa će onda... Tako da on ostaće još 3 mjeseca u fotelji, jer navodno mora potpisivati šta ja znam. Nema tu... Tu bi možda mogla biti neka prisilna uprava ili nešto ovako, neka, recimo, neko bi mora reagirati, ne znam ni sam kako, jeli. Ali isto mislim da je Brbić se zeznija, da tako kažem, kad je rekao da će dati ostavku ako ne budemo drugi. Malo je izletio, a u tom trenutku mu je izgledalo možda sve vrlo realno, što i jeste bilo. Tako jer gledajući sa one distance, hrabro je on to izjavio, iako on najmanje utječe na to. Sigurno mu je neko iz struke izanalizirao poziciju i ono što nas čeka i rekao mu, gledaj, drugi ćemo biti, a koliko ćemo zaostati za prvim, ne znam. Jer sam si rekao. Sam predsjednik koji ne razumije nogom, on ne razumije nogom, da se razumijemo. On je hotelsko-turistički radnik
koji ima određene rezultate i kao takav doveden u jednu instituciju sportsku o kojoj nije imao nikakva saznanja, koju je pratio kao navijač, poput mnogih, i upustio se u jednu avanturu. A to isto i ovi iz nadzornog odbora. E, ali gledaj, navijači smo, pa davat, mi to znamo. Davat garancije rezultata danas u nogometu ne može niko. I niko normalan to ne radi. Prema tome, već u samom startu je napravljena greška. Napravljena je greška da bi se možda malo podigla atmosfera, entuzijazam među pukom, među navijačima, da bi se donijela jedna pozitiva, ali ta preuranjena najava je kasnije dovela da se pokaže da Hajduk živi u vremenu izostanka morala, odgovornosti, odgovornosti najmanje ima tamo, ajmo tako reći. Ono što je meni smiješno, što se događa iz godine u godinu, ili što od predsjednika do predsjednika se događa, a to je taj apsurd ili licemjerje. Dakle, imaš godišnje skupštine kluba koje u pravilu naravi... Dioničari. Da, usvajaju godišnja financijska izvješća i tako dalje. I oni uredno svake godine pozitivno ocijene financijsko poslovanje kluba, ne vodeći računa o tome. A to se već ponovilo nekoliko puta. Svaki novi predsjednik koji dođe kaže, reći ću vam više kad odem do blagajne, kad provjerim financijsku situaciju. I onda nam se javi za 10 dana i kaže, situacija je katastrofa, moramo ići po kredit u grad. To je reka Jasmin Hulja, je. Reka je to, reklo je to nekoliko njih. Nekoliko njih je to reklo. Ali skupština je pozitivnim ocijenila financijsko poslovanje kluba. Pozitivnim. I sad se pitaš, čekaj. Ovdje oni koji vode skupštinu, a vodi je jedan čovjek već duže vremena, usvaja financijska izvješća. Ona dolaze, onda zapošljavaju predsjednike koji su primljeni na osnovu nekakvog intervjua ili simpatije ili preporuke, koji ne znaju u šta ulaze, pa kažu čekaj, daj mi 2 tjedna da provjerim situaciju, pa ću vam reći kojim putem ćemo ići. Što je razumljivo. Onda on provjeri situaciju pa kaže, majko moja, nemamo nego za jednu plaću, još moramo kredit negdje tražiti. A kako je to pozitivno poslovanje onda? Dobro, ali Brbić je bio ipak u razlici. Brbić je, znaš šta je bilo prije i... E sad, vratit ću ti se na Marina. Marin je... prvi svoj mandat radio u izuzetno teškim uvjetima i mislim da su mu suradnici bili Vučević i Burić kao sportski direktor i trener. Mislim da je to razdoblje u kojem se vrlo racionalno poslovalo u klubu, u kojem se držalo do onih obećanja Hajdukova dica, razvoj mladih igrača sa svom strukom omladinskoj školi. Mislim da su u tom vremenu stvoreni kadrovi koje je iduća uprava smlatila u temelj. A sad ću ti reći vrlo jednostavno. Mislim da je nakon njih došao Kos, jel' tako? Je. E. Dakle, pa to je bilo dakle, čudo, Bože moj. 4 godine ili 5 godina, nepunih koliko je Brbić bio, se štedilo, stvaralo, racionalno ponašalo i podizalo vrijednost vlastitog kadra iz omladinske škole. Jel' tako? Znači, govorimo o vrijeme Vlašića, Kožulja, Pašalića i drugih. I onda dovedeš čovjeka koji nema veze s klubom, koji daleko od toga, nije bitno što nije navijač kluba. Pa bitno je. Ajde, živimo u jednom vremenu i uvjetima u kojim treba malo šire razmišljati. Ali onda ako loše završi, onda se pitaš i to. Ma drugo ako je vlasnik i uloži novce, onda ne mora biti. Sa obećanjima o dovođenju nekakvih sponzora, sa nekakvim zvučnim savjetnicima, sa masnom plaćom, pa prvo što se pitaš, gle, ako ja tebe plaćam kao nekog koga smo ovdje primili i dali mu odgovornu poziciju, ako te plaćam 6, 7 ili 10 tisuća eura u Hrvatskoj u ovim uvjetima, pa za šta tebi trebaju savjetnici? Pa ti si plaćen jer bi trebao sve znati. Za šta savjetnici? Mada su ti savjetnici bili formalni. Koje je on postavio? Osim svoga... Ja ću ti reći jednu drugu stvar. Ja sad ovo vrijeme ne koristim samo za ove webinare i ovo čemu sam ti pričao. Koristim se za jedno slatko razračunavanje sa ovim Kosom,
jer me tužio za klevetu. I bit će vrlo interesantno na splitskom sudu, na tim ročištima, jer on mora dokazati da sam ja govorio neistinu. I živo me interesira kako će mu to poći sa rukom i na koji način to misli napraviti. A to je vezano za jednu moju objavu na Facebook stranici mojoj u kojoj sam iskomentirao njegov odlazak sa riječima tipa, ne mogu citirati točno, da su oni Branko sa osmijehom napustili Poljud jer nikad više i lakše love u životu. I sad ću ti objasniti to, vrlo jednostavno. Došli su u klub koji je 4 ili 4,5 godine živio racionalno, u skromnim uvjetima i stvarao i podizao vlastiti kadar. Došli su sa velikim najavama, promijenili apsolutno kurs kretanja stručne politike, rasprodali sve što su Brbić, Vučević i Burić stvarali tijekom svog rada u Hajduku i od tih 25, ja mislim, miliona eura koliko je, nemojte me hvatati sad u... 29,5. Tako je. Okay. Dakle, skoro 30 miliona eura utrošili na dovođenje 20 i nešto stranih igrača, od kojih su, ja mislim, ako se dobro sjećam, samo Erceg i Johansa opravdali očekivanja i od kojih je klub nešto naplatio više nego što su koštali klub. Svi ostali su bili škart. Za sve ostale su plaćene masne naknade, masne plaće, masne provizije, masne provizije i sve drugo. I klub je krahirao. Ali mene nije mučilo to. Svaki predsjednik ima svoju viziju, svoj način, modus operandi ili kako će raditi, kako vidi stvari. Mene mučilo to što si se ti usudio doći ovdje, s čim nemaš nikakvu pripadnost, osim što nam je predznak zajednički Hrvatsko. Degradira domaću struku koja ti je stvorila 30 miliona eura koje si utržio. S tih 30 miliona eura šarlatanski se ponašat na europskom tržištu i dijeliti provizije koje kakvima i plaćati intelektualne usluge za tu pamet koju si nam donio. I u isto to vrijeme, one koji su stvorili ovu vrijednost, degradirat, potjerat i umjesto njih dovest Dinamove ljude od kojih nije ostalo ništa. Iza kojih nije ostalo ništa. Ljude koji su nam, dakle mahom Dinamovci, ušli u klub, koji ne razumiju šta je bit Hajdukovog nogometaša. Što njega nosi, što njega karakterizira. Koji su nam došli tu sa načinom rada nečega što je i u Dinamu izletilo kroz vrata prije 7, 8 ili 10 godina. Jer je označeno kao promašaj. E to je ono što mene muči. Doveli smo nekog sa strane da nas baci na pod, da isisa sve što je stvarano kroz 4-5 godina i da smo nigdje. I dugo se nećemo oporaviti od toga. Prekinit ćemo sad pauza 240 sekundi za promidžbene poruke. Ma, sve kažeš kako je, ali ko je doveo Kosa? Tu je perfidno, neki ljudi iz nadzornog odbora su odigrali perfidnu ulogu. Otreli su Šalinović i Marasović, ljudi kojih je Pavasović otišao, Paladino isto. Pa slušaj ovaj, mislim, najprije kad su makli ovoga, doveli su Kosa koji je odveo klub, evo što si sam rekao. Nakon toga su ti potjerani, došao je novi nadzorni odbor. Novi nadzorni odbor je doveo Jasmina Huljaja, koji je sam rekao ne mogu to i poslije 3 mjeseca otišaća. Onda su vratili jer je to najlakše Brbića. Ne najlakše, jer se opet je kasa bila prazna. Treba neko ko će štediti na WC papiru, neko ko će kontrolirati čistačicu jer su potrošili pol litre sanitola ili litru i takve stvari. O tome se radi. A dobro, ali sad, kako naći pravoga predsjednika koji nešto znači? Na koji način to? Kako? Jer ovi natječaji, tamo se javljaju to natječaji, to je bilo ono
to je kriza rukovođenja, otkako je zaživio ovi narodni hajduk. Jer se biraju po natječaju neke face koje se javljaju da. Samo radi toga da bi zaradili reflektore, da bi se predstavili kao mogući predsjednici, jeli? Mm-hmm. Ili članovi nadzornog odbora. Kako to izazvati? Gledaj, to je već 15 godina da je Hajduk bez naslova prvaka. Ništa se neće promijeniti na bolje dok većinski vlasnik ne udari šakom u stol i pokaže odgovornost prema svom vlasništvu. Hrvatski nogometni klub Hajduk je u većinskom vlasništvu grada Splita. 63%. Koji se izuzetno neodgovorno ponaša, što je klasika u najvećem dijelu hrvatske politike, dakle neodgovornost ili nespremnost suočavanja i rješavanja krucijalnih problema za društvo. Hajduk je od egzistencijalne važnosti za Dalmaciju, za Split. Egzistencijalne. Nama može biti ne znam kako loše u gospodarskom, ekonomskom smislu, ali ako nam Hajduk blista, ako nam Hajduku ide dobro, mi smo sretni. Nema veze koliko nam je loše. Da. Mi smo ispunjeni, mi smo radosti. Mi sad imamo takvu situaciju da već dugi niz godina klub vode ljudi koji sve svoje frustracije istjeruju preko leđa HNS-a radi nekakvih spornih nenalaženja. Ima spornih stvari. Ima, apsolutno. Pa, Bože moj, pa ko je prvi ukazao na te stvari? Pa baš sam to ti ja kazate, ovi udruga prvoligaša. Ko je otvorio taj rat? Ja sam ga otvorio. Pa ne trebamo se mi vraćati na to. Pa ne, ali... Jasno je da puno stvari može biti bolje. Ali istjerivati pravdu preko leđa hrvatske reprezentacije, pa znaš koja budala to može samo? E pa to je isto, ja sam o tome pisao 100 puta. To može biti neuračunljiv kreten koji će ići pa navoditi HNS-u preko leđa hrvatske reprezentacije. Sad dolazi Portugal 17. studenoga i to je isto to šta ste dozvolili, zašto igrate i tako dalje i tako dalje. To je nešto što je bolesno, šta si rekao, neka si točno, to je bolesno. To se ne može ničin opravdati. Protiv Mađarske se pokazalo. Koliko grad Split želi i voli, ma ne samo, nego Dalmacija voli. Pa ja sam, pazi, ja sam bio s tobom kad si bio na pripremama, kad si odveo reprezentaciju na pripreme u Međugorje i u Mostar. Pa kad sam vidio tamo te ljude, kako tu vole, ljubav, pa to je nešto svemirsko. Vidi, razmišljao sam puno o onoj sreći koju sam proživio sa mnogima koji i velikom većinom koja tako misli, koja živi i obitava u Dalmaciji i ovdje u ovoj regiji, koja je jedva dočekala dolazak reprezentacije u Split i da joj pruži ljubav, da joj pokaže dobrodošlicu. Jer ova glasna manjina, ova destruktivna manjina koja je pokušavala zaokrenuti naše osjećaje, razmišljanja, utjecati na mladost, tirati ih na tip razmišljanja, da Bog da sve izgubili i takve stvari. To je nešto najstrašnije. Ta je ono najstrašnije što se nama događa. To se događa, to prokletstvo. Se vraća kome? Hajduku se vraća. Točno ništa tako. Neće to osvojiti. Točno tako. To nam je križ koji ćemo mora nositi još dugo, dok god su ovakvi lapani. Jer nema prvo ti je, prvo, ma pazi, vidi recimo, da je ovo kriza rukovođenja donosi krizu rezultata, to je jasno, da. Jeli, kriza rukovođenja. Vidiš kakva je ova situacija bila sada, da je čekaj, Hajduk... Čekaj, tema samo Hajduk, šta je? Ma nije, pa dobro, ali je to najinteresantnije. Ali puno smo puta pričali. Ma je, ali mene... Gledaj, reću ti jednu stvar. Dobro. Ja znam, dobro. Ti, vidi, ja i ti smo ratovali po pitanju Hajduka 20 godina, jel tako? Ma je. Bio si u top formi, najoštrije pero i onaj ko se s tobom kačio, gadno je prolazio. Jel' tako bilo? Jesmo najveći dio moje sportske karijere, igračke i funkcionerske IT ratovali. Ma dobro, baš ratovali. I danas imamo u kontekstu nogometnih pitanja dosta različitih razmišljanja. Jel' tako? Se poštujemo, uvažavamo se, ne zatvaramo vrata. Je. Dajemo argumente na stol, šta je šta, ko je ko. Prema tome, nas u odnosu, ja vidim to sad po nekim komentarima, kad naletim i kad imam vremena googlati i čitati, mnogi smatraju najvećim prijateljima sportskim koji su udruženi u nekakvom mišljenju kontra ovakvog modela upravljanja Hajduka. Bože, sačuvaj! Ali oni to moraju shvatiti i mora doći vrijeme u kojem će oni prihvatiti da 90% Hajdukovih navijača tako razmišlja. Ali to su Hajdukovi navijači koji su kulturni,
koji su civilizirani, koji su tihi, koji nisu galamđije, koji ne stavljaju kapuljače na glavu kad se idu obračunavati, koji ne bacaju bengalke ni petarde, koji ne štete klubu, nego mu samo žele dobro. Ali, nažalost, drugačije mišljenje nije dobro došlo u Hajdukovim prostorijama, ni među onima koji o Hajduku odlučuju. Tjera se mak na konac, ide se tvrdoglavo naprijed i sad se pitaš, pa možda će se jednom i dogoditi čorava kokošu bude zrno digodi, jel' tako? U 20 godina narednih, jako mi je teško s ove distance reći da će se to dogoditi. Ako Hajduk osvoji prvenstvo, nakon, ajmo reći, koliko je prošlo već, 15 godina i još 20 nek prođe, 35. Znači, 35 godina za još 20 kad osvoji Hajduk prvenstvo, po ovom modelu koji je sad, znaš šta bi to značilo za ove galamđije? Rekli bi nam, a šta sad? A šta sad kažete? Di ste sad? Zadnje prvenstvo si osvojio ti 2005. Prije toga si bio 2003. 2004. si bio sportski direktor. Nisam prije toga, to je u vrijeme kad sam bio sportski direktor. E, ali onda si 2004. 2005. si sišao na klub. To je 10 utakmica bilo prinudnih u kojima smo odlučili. Ali ne odlučili, titule. Nego nismo imali mogućnost. Dvije titule. Dobro, to su zadnje dvije titule osvojene kluba, ali ja sam to gledao u širem kontekstu. Mi smo 2003. 2004. odnosno sezona 2003-2004 i 2004-2005 bili prvaci Hrvatske u kadetskoj, juniorskoj, seniorskoj konkurenciji. Mi nismo bili usmjereni samo na rezultat seniorske momčadi. Mi smo imali 97% domaće kadra. Pa pogledaj momčad koja je igrala. Mi nismo imali novaca, imali smo jednog sponzora koji je bio Agrokor u to vrijeme, sve ostalo je bio privatan kapital. Moji i mojih prijatelja koji su bili spremni za opstanak Hajduka staviti se. A šta smo dobili? Optužbe da smo lopovi, a danas kad lovac uri od jogurta, japanki i ovih gluposti i ovakvom svijetu, oprosti jednu stvar. Prosjek Hajdukovog budžeta u zadnjih 8 godina je preko 20 milijuna eura. Neće biti. Biće manje, bit će 10 milijuna. U čemu pričaš? Pa zadnjih 5 godina je preko 20. Čuješ, oni su prodali igrače, to je što si rekao, prodali su svoju supstancu. I sad ni jedan predsjednik koji je došao nije doveo sponzora velikog. E pa to je problem. Pa predsjednik kad dolazi sa nekakvim referencama. Pedigreom nekim. Sa pedigreom. A nijedan nije došao sa sportskim pedigreom ovdje. Nijedan. Dakle, imali smo hotelsko-turističkog radnika, farmaceutskog radnika, imali smo ovog dimnjačara. Koji je to pedigre za voditi Hajduk? I ne dovodi nijednog sponzora. Da, oni se spomenu u početku, ja imam prijatelja koji je u Toyoti, koji je lijevo, koji je u banci, desno, ali niko nije doveo sponzora. Ali su bili plaćeni i trošili su nemilice. Ajmo na jedan drugi... Druga stvar. Hajduk je sa 50 zaposlenih u radnoj zajednici došao na preko 100. E, to sam čuo. Ima, ja mislim, u ovom trenutku 15 direktora. 15 savjetnika direktora. Pa u šta se to malo mi se čini da pretjeravaš 15. Neće biti, ne znam, nemam pojma. Ali da ti rečem. Šefovi nisu direktori. Vratimo se na struku. Vrati mi se, zašto su toliko tih trenera promijenili, zašto? Dobro, ovo sad ste otišao, Tudor otišao je sam. Malo brojni su otišli sami, svi su drugi maknuti, recimo. Ali to tako se mijenja i onda igrači isto su tako... A slušaj, mijenjalo se i prije. Mijenjali smo ime. Ali ne ovoliko. Ali nismo ovoliko i naše su promjene dovodile do poboljšanja. A ovdje se više mijenja i sve gore ide. Sve misliš... A zato ti govorim da je klub postao klub apsurda. Slušaj, sad je Tudor pokušao na brzinu lansirati 5 mladih juniora. Jeli? Ne može se to na brzinu, prijatelj. E, hajde, moj pokušaj. To se ne može na brzinu. Krekovića, Vuškovića, Radića, Čujića i Brnića su odigrali. I niti jedan nije postao prvotimac, a može biti da su se pokvarili, može biti da neće. Doveli su ova tri igrača, Dimitrova, Mujakića,
Diamantakosa. Diamantakosa i Todorovića, četiri igrača. Šta to znači i kako to znači? Evo sad je Vukas izostavio Dimitrova i Mujakića, stavio je dva stopera Vuškovića i Smajlija. Jeli? Da. Sa šta, o šta ne znam, meni gazati? Je čudno bilo kad su počeli oni s radom. Čudno mi je bilo, u tom trenutku je Hajduk imao, po onom što ja znam, nogomet, možda ne znam puno, možda su oni za mene izmislili tu priču, ali meni je Hajduk po pitanju zadnje linije djelovao dosta stabilno sa ovim Simićem malim, sa Simićem i ko je igrao s njim. I Smajli. Ok. Djelovali su kao jedan tandem koji se mogao razviti. I onda dođe nova ekipa i prvo što dovedu tri stopera. Tog Simića koji ipak došao s jednom karizmom kao igrač Milana, čiji si ugovor otkupio i potpisao dugoročan ugovor s njim, si stavio na tribine, ne na klupu. Odbacio. A moraš ga plaćati 3 godine. I doveo si igrače manje kvalitetne od njega. Odmah je za mene bio upitnik tu. Jer ako je on pokazao u tom razdoblju u kojem je dobio šansu od kad je došao da se može nositi jednostavno, jer dečko ima konstituciju, ima solidnu brzinu, fino čita igru, sasvim primjeren igrač za Hrvatsku ligu i Hajduk koji još ima mogućnosti za razvoj, odričeš ga se, a skupti je i dovodiš slabije od njega. E onda sam rekao čekaj, pa Hajduk ima drugih pozicija o kojima mora manjkavih, više misliti, manjkavih, izuzetno diskutabilnih. Znači, od središnjeg veznog, jer znaš kako je u nogometu pravilo. Momčad ti je jak onoliko koliko je jak tvoj najslabiji igrač. Dobro, to je kao i u životu. Dakle, Hajduk je nekoliko godina egzistirao na leđima Hamze. Pazi, moje stručno mišljenje da je Hamza jedan izuzetno limitiran igrač, da, sa izuzetno lošom predajom lopte, koji je bio glavni organizator Hajdukove igre. Nekoliko godina. E onda se upitaš, čekaj, a šta mi očekujemo od momčadi? U kojem smjeru mi možemo otići, koje rezultate mi možemo postići? Ako nam je vrlo limitiran i oskudan igrač, poveznica i nositelj igre u središnjici, pa ne možeš očekivati više. I takih ima više. Ostaćemo sad ponovo prekid zbog promidžbenih poruka, 240 sekundi. Ostanite s nama, imamo završnicu od 5 minuta. Ma, ostavimo sad, ipak ostavimo se Hajduka baš konkretno. Nego gledajmo ovo, recimo, ove godine je napokon Šibenik ušao u prvu ligu. Hajduk je daje jednog igrača na posudbu. Daje 4-5 mladih igrača u drugim prvoligaškim sredinama. Hajduk ima primjedbe i navijači Hajduka imaju primjedbe, što su i na neki način i logične, za odnos Dinama i Lokomotive. Kako su to oni lijepo napravili i izorganizirali. Hajduk je recimo zapostavio i Zadra, koji je doživio groznu sudbinu, koji je Hajduku puno znači, a ti to znaš, 2004. godine je Hajduk nije osvojio zato što je Zadar ostane riješeno sa Dinamo, ali u mnogome pomoga Hajduku da kako to taj odnos prema Dalmaciji se ne može promijeniti i ne mogu napraviti neke baš evo to primjer Lokomotiva i Dinamo, zašto ne može biti Hajduk i Šibenik? Pa platite te igrače. Vrlo je prost razlog, znaš. Stvar je pristupa. Stvar je pristupa. Hajduk po stanju stvari je vodeći klub u Dalmaciji. Sigurno, i mora njegova... I kao takav bi trebao biti primjer i njegova odnose sa klubovima u okruženju. Tako je. Međutim, bitno je kako pristupaš. Ako ti pristupaš autokratski, isključivo sa interesom odnosa u jednom pravcu, to ne može funkcionirati. Ti znaš kakvi su naši ljudi u ovim klubovima. Pa zato se Dinamo, pa Šibenik se okrenija prema Dinamu, pa Solin. Rejo, svi su se okrenuli jer ti ne možeš ultimativno se postavljati. Ili će biti ovako ili te neće biti.
naćemo načina da te nema više. Imamo živi primjer odnosa Hajduk NK Mosor, koji je dugo godina bio naša, naš partnerski klub, u kojem smo razvili puno igrača kroz kaljenje, razne posudbe, pomoć Mosoru, ali koji je služio nama u jednom partnerskom odnosu koji išao u dva pravca. I ti si imao jednu garnituru Hajdukovi ljudi koja je došla tamo i rekla: slušaj, bit će ovako, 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 ako nećeš to, nećete biti, osnovat ćemo drugi klub i ukinut ćemo ti budžet koji dobivaš. I to su i napravili. Vinko Barbarić je morao odustati od seniorskog nogometa. Klub koji je možda po trajanju i kontinuitetu bio najuspješniji od ovih naših ovdje iz regije drugoligaških klubova. I onda se zapitaš, čekaj, šta su ovi došli ovdje? To je čista diktatura, to je čisto tjeranje ljudi u jedan kantun iz kojeg nemaju izbora. Ali tako se ne stvara odnos, tako se ne razvija odnos koji treba sutra za posljedicu imati bolji, jači i veći Hajduk. Mi smo njegovali odnose i radili pozajmice prema Solinu, prema Mosoru, prema Dugopolju, prema svim klubovima, Šibeniku, Zadru, kojima smo mogli pomoći u okvirima onog što su oni željeli i što im je odgovaralo. A to nije bio odnos u kojem je trebalo Hajduku pomagati sa bodovima i ovo. Nego odnos čuvanja i širenja baze. Razvoj jednog odnosa u kojem će Hajduk biti siguran da sutra kad se pojavi kvalitetan igrač i talentiran igrač u Zadru, Šibeniku i ovo, neće gledat prema Zagrebu, da, nego će gledat prema Hajduku i Splitu. Sve se to izgubilo. Ma ovo sa Zadrom, to me... Šibenik me isto boli, jer Šibenik je Hajduku puno znači. A znaš šta, kad dođe Dinamo i drugi dođu igrati u Šibenik, to trebaju osvoji bodove, razumiješ ti mene. Ne da mi smo ovdje bili sami, Hajduk sam Hajduk na A nama je one godine, mi smo radi našeg odnosa koji smo sa Zadrom imali. Da, pa to ti kažem. Dinamo je zaustavljen u Zadru. Je. Bilo je i sreće malo tu, ali Dinamo je zaustavljen u Zadru. Zadar je odbio, mogu to sad reći, sve one pozive iz Ivkanja, ajde malo olabavite, vama ne treba ništa, ne znači vam ništa. Moglo se isto dogoditi. Moglo se isto dogoditi. Nije i niko iz Hajduka dao ni premiju, ni ništa. Ja sam momke nazvao i nakon utakmice i nakon svega ponudio da ih ja osobno počastim i nagradim. Rekli su ne. Ne. Ovo smo napravili i radi nas, i radi nogometa, i radi ponosa, i radi svega. To je. Ajmo na ovu reprezentaciju našu što dolazi ovdje. Sada reprezentacija, imaju ti novi igrači. Reprezentacija ima obavezu da budu da se ovi stariji igrači, odnosno veterani koji su igrali dugo, da se malo odmore. I sad malo pomalo u glavnoj ulozi su naša dva, Vlašić i Pašalić. To je fantastično. Je, baš sam u jednom intervju prije, koji prethodi ovoj našoj emisiji, skrenuo pozornost na njih dvojicu kao buduće nositelje kvalitete igre hrvatske reprezentacije. Naravno, ako ovako nastave igrati u svojim klubovima, jer stvarno su impresivni bili i još uvijek jesu Pašalić i Vlašić u svojim klubovima, što mene posebno raduje jer su dica našeg kluba i ovog podneblja ovdje, razvijaju se fenomenalno. Meni je smiješno bilo, Vlašić je prolazio jednu krizu prošle godine koja je meni je bila razumljiva jer nije imao prekida uopće nakon onog svjetskog prvenstva. Da. Znaš, i odmah ga je dočekao tamo nastavak, pa velika očekivanja u njegovom klubu u Rusiji. Sad je to imao jedan prazan hod, 4-5 utakmica u kojima nije dao gol i klubu je malo lošije rezultatski krenulo. I onda sam imao intervju za jedne ruske novine u kojem je novinar bio užasno kritičan prema njemu. Užasno kritičan. I skrenuo sam mu pozornost da je razumljiv pad forme tijekom jednog vremena u karijeri igrača i radi se još uvijek o mladom igraču koji nije imao pauzu, koji nije uspio regenerirati se na dovoljno kvalitetan način, a da je njegov kvalitet neupitan, da i sve ono što je do tada pružio je garancija njegove kvalitete, a sigurno je kad se odmori i regenerira na pravi način, da će ponovo to za posljedicu imati i golove i asistencije i njega samo kao nositelja igre tog kluba. I to se dogodilo. Pa sam dobio poruku od tog novinara. Onda sam rekao, pa budite ipak malo
malo manje kritični prema tako kvalitetnim igračima kad je u pitanju nekoliko utakmica slabe forme. One prave uvijek valja čekati. Iz ove evropske, sada evropskog ovog natjecanja Lige prvaka i Eurolige, i pokazali su se da su neki klubovi sasvim se, neću reći raspali, a da su atrofirali, da su slabiji, kao recimo što je Barcelona ili kao što Juventus nije uspija, Bayern je ojača, ali je veliko iznenađenje Atalanta. Može li Hajduk uzest recepte Atalante pa da tako nabavlja mlade igrače kako radi Gasperini, pa i onda diže, pa i onda proda, ne, ili... Ne može. Ne može. Ne može. Hajduk se ne smije baviti sa načinom razmišljanja struke. Hajduk se mora baviti sa načinom i modelom upravljanja. Dakle, to smo definirali, ti se opet vraćaš na struku. I način operativni kako struka... Dobro, radi. Znači, ultimativno Reo, grad mora postaviti Reo, svoje. Reo, imaš danas, a ja znam osobno, jer znam i roditelje, znam i djecu, znam one koji su u Hajduku. Koji su rođeni s Hajdukom, koji ga obožavaju, koji neki od njih igraju dole u podmlatku i san im je obuć bijeli dres i kroz bijeli dres doći do kockasta. Ali u njihovoj glavi zadržavanje u bijelom dresu je 6 mjeseci do 12 mjeseci. Znači, to je pitanje što ranijeg odlaska ča. Jer su takvi uvjeti u kojima egzistiramo. Jer je igrač izložen udarce mnogo je u glavu ako je izgubio utakmicu. I nije to više čudno ni slučajno. Znači, mi nismo stvorili uvjete, prva stvar ovdje, da se igrači mogu normalno i na dugoročnoj bazi razvijati. Jer oni bježe glavom bez obzira. Ma jasno. Ko ti ovdje može doći? Može ti doći stranac koji neće nigdje drugdje moći zaraditi ni približno toliko, koji će ovdje lipo ležati, pit, uživati ovo sunce, more, lipe cure i sve to skupa, dobiva svoju plaću i koji nema emocije. Pa on je spreman dobiti nogon u glavu. A ko će drugi normalan doći u ovakav klub? Strašno. Evo, Šibenika su, kažu, kupili Kolumbijci za 100.000 eura. Ja. Dobro, nadam se da će taj naš dalmatinski nogomet ojačati. Hajduk je bio jak i moćan jedino kad su bili dalmatinski klubovi. Svoje vremeno, u davna vremena je bilo... Ma je, ali gledaj, gaši su bili Šibenik, Split, Zadar i Neretva, recimo. Nema više tog vremena. Nema više, tako je. To vrijeme je iza nas. Dobro. Svi klubovi žive od svog novca, sad i od prodaje. Dobro. Dakle, prije je bilo, samo može se prodati iz Hajduka iz Dinama. To je vrijeme gotovo. Dakle, tim klubovima, Šibeniku, Varteksu, Lokomotivi, da ne govorim Rijeku i druge, Belupu, nije više imperativ slati prodava igrače Dinamo i Hajduku, nego direktno vanka. Zašto? Pa da bi osigurali sebi budžetiranje za naredne sezone. Prema tome, dok mi ne promijenimo kompletno promišljanje i ne napravimo i stvorimo infrastrukturne uvjete za razvoj nogometne škole ovdje i isključivo bavljenje sa vlastitim kadrom i bazenom talenata koji nam se bitno smanjio, ali koji još uvijek nije egzistencijalno ugrožen, mi nećemo ići naprijed. Završena priča. Ma mora se naći ovdje ovaj bazen i Hercegovina još. Evo, koliko ti mladi igrača je otišlo Dobro, evo. Hvala ti na još jednom razgovoru i hvala ti na lekcijama koje si očita ljudima oko Hajduka više nego onim... Će doći još koja tužba, šta misliš? Pa neće doći, zašto, šta ima veze, ja ne znam. Ako treba, ja ću ti biti svjedok u nekim tim raspravama sa Ivanom Kosom. Hvala ti, Igore. Evo, to je bio Igor Štimac. Njegovo viđenje situacije kod nas, uvatili smo se Hajduka, ali mislim da je to logično. Jer je on, kako je baš Štimac rekao, najvažniji čimbenik što se tiče ne samo sportskoga, nego često puta i svakodnevnog života. Zdravi i veseli bili. Živjeli.